Dobro jutro, draga crkvo, i dobro jutro, dragi slušatelji, gdje god da se nalazite. Draga braća i sestre, danas ćemo razmisliti o jednom od najvažnijih aspekata našeg života, ljubavi u obitelj. U našem svijetu gdje su odnosi često pod pritiskom i gdje se ponekad čini da su vrijednosti obitelji izgubljene, Biblija nas poziva da se vratimo temeljima ljubavi i poštovanja. U Efežanima 6, od 1 do 4, apostol Pavo daje nam dragocjene smjernice o tome kako bi naši obiteljski odnosi trebali izgledati. On nas poziva kao djecu da slušamo svoje roditelje u Gospodinu, a roditeljima da ne razdražuju svoju djecu, nego ih odgajaju u ljubavi i vjeri. Ovaj odlomak nas podsjeća da ljubav u obitelji nije samo emocionalna povezanost, već i odluka da njegujemo i podržavamo jedni druge u Gospodinu. Dok danas istražujemo ovaj odlomak, razmislimo o tome kako možemo živjeti ljubav koja odražava Božju volju u našim obiteljima. Kako možemo biti svjetlo jedni drugima i osnažiti naše odnose. Pozivam vas da otvorite svoje srce i um za Božju riječ, dok zajednički promišljamo o ljubavi koja gradi, jača i povezuje naše obitelji. Kada govorimo o ljubavi u obitelji, važno je prepoznati da ona počinje s osnovnim načelima poštovanja i odgovornosti. U Efežanima 6, od 1 do 4, apostol Pavo nam daje jasne upute o tome kako bi obiteljski odnos trebali izgledati. Prva zapovjed koju Pavo ističe je: djecu, slušajte svoje roditelje u Gospodinu, jer to je pravedno. Ovdje se jasno naglašava važnost poštovanja. Djeca su pozvana da slušaju i poštuju svoje roditelje. Ovaj odnos ne bi trebao biti temeljen samo na strahu ili autoritetu, već na ljubavi i uzajamnom poštovanju. Kada djeca osjećaju ljubav i sigurnost u obitelji, ona će biti sklonija slušati i prihvaćati savjete svojih roditelja. Zatim, Pavao se obraća roditeljima s jasnom porukom: i vi, očevi, ne razdražujte svoje djeci, nego ih odgajajte u stezi i pouci Gospodnjoj. Ova izjava naglašava odgovornost roditelja da budu uzor svojoj djeci. Odgoj u ljubavi, stezi i pouci Gospodnjoj uključuje pružanje sigurnosti, podrške i usmjerenja. To znači biti prisutan u životu svoje djece, slušati i razumjeti njihove potrebe i izazove. Kada roditelji odgajaju djecu s ljubavlju i strpljenjem, stvaraju temelj za zdrave i stabilne odnose. Ljubav u obitelj nije samo obaveza, već i dar koji trebamo njegovati. Uči nas da u našim obiteljskim odnosima prakticiramo opraštanje, strpljenje i razumijevanje. Kada se suočavamo s izazovima i nesuglasicama, ljubav nas potiče da tražimo pomirenje i zajedništvo. Naša obitelj postaje ogledalo Božje ljubav prema nama, ljubav koja nije uvjetovana našim djelima, već koja prihvaća i razumije. Na kraju, pozvani smo da ljubav koja proizlazi iz našeg odnosa s Bogom pretočimo u naše obiteljske odnose. Božja ljubav je bezuvjetna i uvijek prisutna, a naš je zadatak da ju odražavamo u svakodnevnom životu. Kada se oslanjamo na Božju ljubav i mudrost, možemo stvoriti dom ispunjen radošću, mirom i razumijevanjem. Slušali ste emisiju Jutarnja misao, audio pobožnost koju vam je donijela Crkva radosne vijesti iz Osijeka. Ako vam je bilo korisno, pozivamo vas da nas posjetite osobno ili na našim online mrežama i želimo vam Božji izobilan blagoslov.